Dobar dan i dobrodošli ponovo na kanal Recepti za sladokusce. Dobrodošli u novi video recept. Kao što ste mogli vidjeti, danas pravim palačinke, ali malo drugačije od onih na koje smo navikli, bar ja na koje sam navikla. Za ovaj recept potrebno nam je 3 jaja. Već sam ranije spomenula da imamo japanske prepelice, pa koristim umjesto 3 kokošija jaja 15 komada jaja japanskih prepelica. U jaja dodajem 50 grama šećera, prstohvat soli, možete slobodno ovako rukom, ruke su naravno čiste uvijek kada radimo sa hranom. Zatim 50 grama otopljenog maslaca ili margarina. Pišite u komentarima šta vi koristite, maslac ili margarin. Zatim 500 ml hladnog mlijeka. I ovo ću promiješati da se sjedine svi sastojci. Zatim dodajem 50 grama gustina. I 200 grama brašna. Sad kada sam ovo sve fino izmiješala, sjedinila da nema grudvica, ostavljam smjesu u frižider na 10 do 15 minuta da malo odmori, pokriću je folijom. Sada ću ovako da odvojim jednu količinu ovog grudvica što ima, što vidite, to je od maslaca. Odvojim ovako otprilike 2 kutlače. U to dodajem 1 kašiku kakaa, promiješati da se sjedini. I sada ću ovu smjesu da prebacim ovako u jednu špricu sa ovim nastavkom, znači ovaj okrugli mali. Možete smjesu ukoliko imate na primjer i onaj bocu za sos ili dresirne vrećice. Sada ću u zagrijan tiganj ovako formiram jednu kao spiralu, ne mora to biti ništa pretjerano pravilno. Ipak ću morati kašikom. Jer nije mi šprica baš nešto dobra, pa ću ovako kašikom dok se malo samo uhvati korica. I zatim sipam i ostatak smjese, ovako nepunu kutlaču, u stvari to zavisi kolika vam je kutlača i koliki je tiganj. I pržim ovako na laganoj vatri 1 do 2 minuta. Tiganj nisam uopšte pouljila zato što ima dovoljno masnoće u tijestu.
I postupak ponavljam dok ne potrošim svu smjesu. I sada kada su sve palačinke gotove, pogledajte kako su fine, idemo da ih premažimo eurokremom. I evo, palačinke su gotove. Pogledajte kako su fine. Ukoliko vam se i ovaj video svidio, obavezno stavite like i ostavite komentar. A za još ukusnih recepata prijavite se na moj kanal. Kod nekog piše prijavi me ili prijavi se, kod nekog prati ili zaprati, kod nekog subscribe. Vama je to potpuno besplatno, a meni će da znači mnogo. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem video receptu. Pozdrav!